da to bude stručna radna skupina, ali i da članovi opozicije u jednom manjem dijelu, kao što je priča, mi jesmo manjina, mi nemamo većinu u Saboru, predložimo neke stručnjake s područja prava, politologije, ali isto tako i demografije i sociologije koji će zapravo raditi na novim pravilima delimitacije izbornih jedinica. Što se tiče toga koliko je to realno, ja ću vam reći samo ovo. Dakle, Tuđman u HDZ-u je kad pri izradi novog izbornog sustava napravio stručnu radnu skupinu koja se sastojala od pet stručnjaka s područja pravnih znanosti i politoloških znanosti. Možemo govoriti o tome da su neki od tih stručnjaka bili privrženi HDZ-u ili bili u HDZ-u. Ok, ali su se barem potrudili stvoriti makar neki odnos prema javnosti koji će rezultirati povjerenjem javnosti u izborni sustav. A sada imamo velikog Europejca Plenkovića koji ima kitchen cabinet, obiteljskog tipa, koji prekraja izborne jedinice. Dakle, gotovo 25 godina kasnije, to je razina demokracije na kojoj smo spali sa vladom Andreja.